kamena zemlje škrte i ribara od davnina. To je slika medulina. Vrčevan ti pogled krasi cintinere do kaštela. To je slika pradidova. Vrime naše učinilo svoje. Meduline, selo moje, i po svitu o tebi govore. Dobar večer poštovani gledatelji, dobrodošli u ovo tjedno izdanje Medulinske kronike u koje donosimo. Okončani radovi na prvoj dionici biciklističke staze Kamik Premantura. Predstavljena informativna brošura Muzej pod morem. Najmlađi iz općinskih dječjih vrtića na Vižuli obilježili dan planeta Zemlje. Nakon što je bila zatvorena jednu godinu zbog pandemije, na Svjetski dan knjige 23. travnja ponovno otvorena Vinkuranska čitaonica. Više o najavljenim događajima i temama u minutama koje slijede. Na području naselja Banjolo ovih su dana okončani radovi na izgradnji biciklističke staze Kamik Premantura na dionici Mušoga Montekope. Zadovoljan sam, povezali smo Kamik s Montekopama, dakle kompletan biciklistički promet ćemo usmjeriti na Gornji Kamenjak i zaista više nema razloga da rekreativni biciklisti voze premanturskom cestom do Premanture. To je dakle samo prva dionica, ukupna dužina staze kad bude dovršena će biti preko 4 km i dakle završit će upravo na ulazu u Premanturu i biti će upravo ovakvog profila uz samu Premantursku cestu i evo jedva čekam provozati se, nisam još isprobao dakle na biciklu, ali u svakom slučaju već vidim da je naši mještani i gosti koriste i to će sigurno biti dobar putokaz kako i dalje raditi i kako povezivati u biti sva mjesta općine Medulin upravo biciklističkim stazama. Vrijednost radova je 600.000 kuna, njihov izvođač bile su Istarske ceste. U planu je nastavak izgradnje staze sve do Premanture. Nastavak ove staze je planiran za sljedeću godinu, dakle mi smo sad realizirali sva sredstva iz proračuna za ovu biciklističku stazu, ali u narednom razdoblju ćemo zasigurno nastaviti, sigurno u prvoj fazi do Ščuze, dakle u narednoj fazi do Ščuze i onda u onoj trećoj fazi od Ščuze do Premanture, tako da pretpostavljam da bi u roku dvije godine trebali završiti cijelu biciklističku stazu. Imamo još niz drugih biciklističkih staza, dakle želimo povezati po meri Medulin morem, Medulin i Pulu, dakle uz Medulinsku cestu, Vinkuran, dakle u svim smjerovima sa svim naseljima, dakle Vintijanom pa Dolinkom, pješanom uvalom, odnosno Premanturskom cestom i naravno želimo i pješanu putem stare plinare isto tako povezati sa pulskom zaobilaznicom. Tako da imamo jako puno posla, ali to će nam u narednom mandatu biti prioritet. Nova biciklistička staza pridonijet će i razvoju cikloturizma koji je vrlo popularan u zemljama zapadne Europe i koji se pokazao kao jedan od glavnih aduta produljenja turističke sezone. Na području općine pokazala se potreba upravo cestovnog povezivanja biciklističkim stazama, dok je onih koje su označene kao brdske 100 km. Muzej pod morem naziv je male informativne brošure koja je ovoga tjedna predstavljena u multimedijalnom 3MC centru u Medulinu, a koja na jednom mjestu prikazuje vrijedne rezultate projekta arheoloških podmorskih istraživanja na području općine Medulin. Brošura je tiskana u izdanju udruge Eko More Medulin, zahvaljujući kojoj su u prvom redu njenim ronjacima otkriveni vrijedni arheološki nalazi na dva lokaliteta, uvali Bjeca u Medulinu i uvali Debeljak u Premanturi. I ostali smo iznenađeni koliko toga ima. Evo, ja sam tu rođen Medulinac, sad sam već mojim nekim poznim godinama, ali se sjećam kao dijete i kad pričam sa svojim vršnjacima i onima koji su stari od mene, mi znamo da u Bijeci, dugo godina smo tako to shvaćali, da u Bijeci su tri mlinska kamena. Čak smo mislili da nisu toliko stara, da su, ne znam. Međutim, pregledom, tim organiziranim pregledom terena, uz pomoć svih tih ronioca, bilo nas je preko 50-ak, otkrili smo, ne da ih je tri, nego da ih je 9, od toga su 6 ili 7 mlinski kamenovi.
ostalo su drugi kameni elementi ili isplivalo je van kasnije, kroz i brošura to pokazuje i da će to bolje objasniti, da je ta Bijeca, koliko je Vižula bila mjesto gdje su bili carevi i bogati stanovnici Rima, Bijeca i njena okolica je izgleda bilo mjesto gdje se u stvari stvarala ta hrana i sve ono što ide uz put za te bogate rimske vile koje su bile sve okolo. Istraživanje istih od 2014. godine provodi Arheološki muzej Istre. Tako da smo na području Medulinskog zaljeva pretražili preko 76 potencijalnih lokacija. Naravno, nisu sve pružile neke arheološke lokalitete, ali smo dobili bolji uvid uopće u tu arheološku koncentraciju tih lokaliteta na Medulinskom području. Što se tiče same uvale Bijeca, ona je zapravo otkrivena baš zahvaljujući roniocima i roniocima iz udruge Eko More i RK Centar iz Medulina, koji su čisteći podmorje u uvali Bijeca otkrili neke zidane i drvene strukture. To su prijavili u Arheološki muzej Istre kada smo mi izašli na arheološki uviđaj i vidjeli smo da se radi o arheološkom lokalitetu koji je zapravo vrlo značajan. On se pruža na površini od preko 11 hektara i to je jedan gospodarsko-proizvodni kompleks u kojem su uključene solane, znači postrojenje za preradu maslina i isto tako postrojenje za preradu maslinovog ulja, ali možda i neki elementi koji upućuju na postojanje ribnjaka i uzgajalište ribe. Istraživanja u uvali Bijeca još uvijek su aktualna, ona traju. Možemo reći da smo zapravo istražili tek manji dio toga. To je arheološki lokalitet koji pruža veliki potencijal ne samo za arheologiju, već i za edukativne svrhe, za prezentaciju u vidu nekakve edukativne podvodne staze lokalnim mještanima, građanima, ali isto tako i djeci svih uzrasta. Analizom je utvrđeno da pronađeni materijali datiraju iz razdoblja od 1. stoljeća prije Krista do 4. stoljeća nove ere. A ono što je zanimljivo je da su spomenuti arheološki nalazi, iako od drva i pod morem, jako dobro očuvani. Ti drveni elementi u Bijeci, oni su zaista vrhunski očuvani. Očuvani su zahvaljujući tom anoksičnom mulju u kojem su pronađeni. Radi se o jednom kompaktnom, tamno-sivom mulju koji je praktički konzervirao te drvene elemente, ali je zaista senzacionalno na koji način su oni dobro očuvani. Radi se o različitim elementima koji su služili u tom pogonu za proizvodnju morsku sol, o različitim cijevima koje su čak sačuvane u dužini od 4,5 do preko 6,5 metara, cijevima koje su napravljene sa poklopcom, koje su izdubljene od jednog hrastovog trupca u jednom komadu, zatim neke drvene daske, drveni zasuni ili drvene vratnice koje su bile pozicionirane u tim kanalima koji su bili povezani prema drvenim sanducima za iskorištavanje te morske vode u toj proizvodnji morske soli. Što se tiče uvale Debeljak, prema riječima arheologinje Koncani Uhač, ona se počela istraživati prije 5 godina nakon prijave lokalnog ronioca Igora Đokića iz Medulina. Taj lokalitet smo 2016. započeli istraživati sa francuskim institucijama, sa centrom Camille Julien i sveučilištem u Marseju, i ta istraživanja su trajala do 2019. godine. Istraživali smo jednu kasnoantičku brodsku konstrukciju koja je rađena specifičnom tehnikom jezičac utor i koja datira u razdoblje od kraja 4. na početak 5. stoljeća.
To su istraživanja koja su zapravo sada još uvijek u tijeku, ali sada radimo razne studije i pokušavamo to sve objediniti zapravo na jednom mjestu. To su uglavnom ostaci amfora koje su se proizvodile na području Kilikije, odnosno Cipra i današnje Sirije, i koje su služile za prijevoz tog istočno-mediteranskog vina na prostor nekadašnje kasnoantičke istarske obale, ali i na područje tadašnje kasnoantičke Ravene. Uz arheološka istraživanja organizirana su i edukativna razgledavanja navedenih lokacija u suradnji s lokalnim ribarima. Iz udruge Eko More Medulin ističu kako njihovi članovi nisu samo orijentirani na podvodni ribolov, nego i na arheološka istraživanja te ekologiju. S takvim okom gledamo pod morem i s tim takvim pogledom smo u stvari znali prepoznati da te godine, te 2014. kad su Velika Juga u bijesi makla puno pjeska, znali smo prepoznati i posumnjati da tu se nešto krije više od onega što se do tada, ona ta tri famozna mlinska kamena za koje smo jedino znali, posle se ispostavili svašta. Tu treba ponovno reći da ne bi bilo nekog nastavka, čak i od tog opažanja, da nismo naišli na razumijevanje i ondašnje općinske vlasti koje je pomogla u nekim tim sitnim troškovima početnim, a pogotovo od arheologa Ide Koncani Uhač i inače Arheološkog muzeja Istre iz Pule, koji su kao stručnjaci u to sve skupo ušli. Lorencin je dodao da su iskru znatiželje za arheološkim istraživanjem podmorja pobudili kod mnogih drugih ronilačkih klubova Istre, a veći interes za ronjenjem sada iskazuju i mladi s područja općine Medulin. Ja to mogu jasno i glasno posvjedočiti, jer mi se ti mladi ljudi javljaju. Moram priznati da možda bi to se bilo desilo i puno prije. Isto moraju se neke stvari sve poklopiti. Došli su nam u klub ljudi koji su i puno se bave, stručnjaci su, recimo, Marinko Babić, podvodni fotograf i tako, Edi Benčić koji stvara dokumentarne filmove, i oni su nas uvjerili da moramo izaći van. A to izaći van, Edi nam uređuje tu internet stranicu, Facebook, uskoro će to biti i web stranica. Zahvaljujući toj pojavi na internetskoj toj sceni i u medijima, mladi se sad javljaju. Prije smo ih morali tražiti pincetama, sad oni se javljaju, žele se dočironiti, upisati. Evo, imamo već dvije cure koje nam jako pomažu. Jedna nam je bila glasnogovornik pri jednoj emisiji na radio ili televiziji Rovinj i tako dalje. Tako da, evo, taj kotač se pokreće. Vjetar za budući rad ronilačkih klubova na području općine je i budući centar podvodnih sportova koji će biti smješten u kampu u Medulinu. Općina Medulin od prvog je dana podupirala projekt arheoloških istraživanja podmorja Bijece i uvale Debeljak, a u posljednjih 8 godina financijski ga je potpomogla s ukupno 232 tisuće kuna. Da, jedna mala brošurica koja je uzrokovala, da se tako izrazim, preskonferenciju koja je trajala sat vremena. To dovoljno govori koliko je interesantan sadržaj i u biti koje nam sve mogućnosti otvara sama knjižica zbog najave nekakvih mogućih daljnjih arheoloških istraživanja. Uglavnom, ova brošurica se bavi Solanom u uvali Bijeca i brodom uvali Debeljak na Kamenjaku, i evo sad se već otvaraju nekakve nove mogućnosti suradnje sa
vrtićima, školama, srednjim školama, fakultetima i naravno otvaraju se nekakve nova nalazišta koja su potencijalna, poput uljare na Bijeci, dakle općenito kompletan akvatorij Medulinskog zaljeva koji je jako plitak pa je samim time pogodan za podvodna istraživanja arheološka. Tako da evo, veselimo se budućim projektima i čestitam Arheološkom muzeju i Eko moru u Medulinskoj udruzi koji su ostvarili zaista iznimne rezultate, a evo od 2015. godine općina Medulin je u kontinuitetu pratila projekt. Brošura je tiskana u nakladu od 250 primjeraka, a izdavač je Eko udruga More. Temeljem zahtjeva mještana, ronioci ronilačkog kluba Eko More izmjestili su iz početnog dijela plaže u pješčanoj uvali velike stijene koje su onemogućavale, odnosno otežavale kretanje osoba slabije pokretljivosti po pličaku. Naime, plaža u pješčanoj uvali ima odličan i funkcionalan ulaz za osobe slabije pokretljivosti koji je posjećuju u velikom broju, ali veće kamenje na morskom dnu onemogućavalo je kretanje te otežavalo pristup spravama za morski fitness. Poznato je da je vježbanje svim osobama, a osobito osobama s invaliditetom, znatno olakšano u moru, pa su sprave za morski fitness pun pogodak. Pristup spravama sada će biti znatno olakšan. Svjetski dan knjige i autorskih prava koji se obilježava 23. travnja u cilju poticanja i promoviranja čitanja te razvoja čitalačkih kompetencija i kulture čitanja kod svih generacija i skupina u društvu, ova 2021. godina proglašena je od strane vlade godinom čitanja. Stoga je to bila posebna prilika za najavu i donaciju knjiga u općinskoj čitaonici u Vinkuranu. Općina Medulin naime iz godine u godinu financira rad čitaonice, nabavlja nove naslove, najrazličitije tematike i na taj način omogućava svim svojim mještanima da koriste usluge čitaonice u Vinkuranu potpuno besplatno. No, usred mjera na snazi zbog pandemije COVID-a, čitaonica je za posjetitelje bila zatvorena više od godinu dana. Stoga je Svjetski dan posvećen knjigama bio prava prilika u kojoj je načelnik općine Goran Bujić najavio kako čitaonica ponovno otvara svoja vrata svim zainteresiranim mještanima. Tim je povodom načelnik u ime općine predao i vrijednu donaciju knjiga čitaonici sačinjenu od 42 nova naslova, među kojima je mjesto našlo pregršt slikovnica i knjiga za djecu, najnovijih naslova domaće i strane književnosti, publicistike, beletristike, popularno znanstvenih sadržaja, knjiga posvećenih zdravlju, onom fizičkom i mentalnom, te putopisa. Donaciju je za Vinkuransku čitaonicu od načelnika Bujića simbolično primila Elena Pereša, koja je ranije u njoj radila, te je ovom prilikom napomenula kako ju nova vrijedna donacija knjiga iskreno veseli, te vjeruje da će u svim novim naslovima uživati podjednako mještani svih generacija. Uz napomenu da je za ponovno otvaranje čitaonice dobivena suglasnost Županijskog stožera civilne zaštite, te će rad čitaonice biti u skladu sa svim propisanim mjerama. Elena je pozvala mještane svih naselja općine da posjetuje čitaonicu, koja je već od ovog ponedjeljka 26. travnja ponovno otvorena, dva puta tjedno, ponedjeljkom i četvrtkom, u terminu od 18 do 20 sati. Dodala je kako su učlanjenje i posudba potpuno besplatni, te obzirom da načelnik Bujić do sada nije bio član, predala mu je iskaznicu na njegovo ime, a on je odmah i posudio jednu od novih knjiga, ističući kako je ljubitelj putopisa, jer na taj način može uz knjigu otputovati na zanimljiva, neotkrivena mjesta i kada, kao u ovom vremenu, nije u mogućnosti na ista stvarno otputovati. Načelnik Bujić podsjetio je da je općina Medulin i ove godine, kao i ranijih, povodom Svjetskog dana knjige nabavila i 60 novih knjiga za vrtiće i knjižnicu osnovne škole dr. Mate Demarin, te će vrijedne donacije za najmlađe sumještane u narednim danima biti predane u navedene ustanove. Razmišljajući o knjigama kao prijateljima, učiteljima, pravim životnim suputnicima, jer one zaista jesu prozori u svijet, te s njima možemo proživjeti najmanje 1000 života, dijelimo s vama misao i krilaticu nacionalne kampanje Godine čitanja, čitajmo da ne ostanemo bez riječi. Dan planeta Zemlje, koji se obilježava 22. travnja, mališani iz dječjeg vrtića Medulin te područnih vrtića Pomer, Vinkuran i Prematura, zbog loših vremenskih prilika koje su za taj dan bile najavljene,
obilježili su dan kasnije na zelenom poluotoku u Vižuli. Djeca su tako po lijepom i sunčanom vremenu uživala učeći o prirodi i očuvanju okoliša, te se zabavili uz razne igre na temu očuvanja naše planeta. Imamo puno raznih igra i slika smo vidjeli. Što ste sada vi odigrali ovdje? Pa memory. I kako je bilo? Odlično. Evo, reci nam ti, zašto je važno brinuti se o našem planetu? Zato jer da možemo živjeti i da ne umru svi ljudi na životu. Evo, kako se ti brineš i kako čuvaš naš planet? Tako što brinem smeće da bi priroda bila čista, da bi mogli disati. Želim da bude čista, da svi ljudi čiste planetu, da ne bude prljava. Zato što planeta ne smije biti prljava jer će biti tužna. Nego svaki čovjek koji naiđe na neko smeće u šumi ili bilo gdje mora ga pokupiti. Pokupiš li ti kad naiđeš na neko smeće? Da. I gdje ga onda staviš? U kantu za smeće. Samo za ovu prigodu otvorena izložba dječjih radova na temu Medulinske ledonje splace, koja je lani osvojila titulu Hrvatskog stabla godine, a naslikali su ih vrtićanci i učenici nižih razreda Medulinske osnovne škole dr. Mate Demarin. Bilo je izloženo preko 100 radova u raznim likovnim tehnikama i isto toliko zanimljivih prikaza najpoznatijeg medulinskog stabla. Mališani su stvarno aktivni u našoj zajednici, evo danas su na Vižuli, nešto će naučiti i o našem malom zelenom botaničkom vrtu koje u biti se referira i na antički vrt koji je nekada obitavao ovdje na Vižuli prije više od 2000 godina, tako da će naučiti nešto i o povijesti i o zaštiti prirode općenito. Evo, naši mališani su se isto tako potrudili i izradili ove prekrasne slike naše ladonje koja je evo poslala stablo godine protekle godine u Republici Hrvatskoj i bila jako uspješan nastup na europskoj razini i time evo dajemo naglasak na važnost zelenih divova u urbanim područjima i potrebu očuvanja općenito zelenila u urbanim područjima. Evo, u kontekstu planeta Zemlje možemo reći da je općina Medulin prva jedinica lokalne samouprave koja je u potpunosti izbacila plastiku u svojim uredima, dakle plastične čaše, tanjure, vilice i slično, dakle i sve manifestacije su pokrivene dakle čašama i sličnim rekvizitima koje su od ekološkog reciklirajućeg materijala. Sa Lagurom Istarska Batana smo proveli isto tako jedan projekt gdje smo u centre pojedinih naselja postavili prekrasne željezne skulpture riba, odnosno delfina, koje onda omogućavaju odlaganje plastike i na taj način isto tako naglašavamo važnost zaštite našeg podmorja, općenito i mora, kako se plastika u biti ne bi smjela bacati u more. Dakle, imamo niz akcija i evo vjerujemo da ćemo i buduće podržavati razno razne ekološke akcije, čišćenja podmorja u suradnji sa ronilačkim društvima i sl. Evo, koliko se radi na očuvanju zelenih površina na području općine? Pa radi se jako puno, evo sada u zadnje vrijeme razmišljamo i o drugčijem načinu rješavanja oborinskih odvodnje putem vrtova koji će biti upijati općenito oborinske vode, a ne čisto odvoditi putem mastolova, pjeskolova u more, tako da su to isto nekakvi projekti koje ćemo provoditi opet u smislu zaštite okoliša. Izložbu su razgledala i djeca, a u sam mediteranski vrt sudjelovala su na radionicama slikanja ruženim laticama i prirodnim pigmentima, te posebno pripremljenim oznakama s nazivima i slikama svake biljke označili u antičkom vrtu. Istovremeno su u Pomeru tamošnji mališani zajedno s malim vinkurancima uživali u također posebnom programu. Edukatori javne ustanove Kamenjak kroz tematske radionice upoznali su mališane na samoj obali sa stanovnicima mora te sa prijetnjama koje ugrožavaju njihov opstanak.
Potom su djeca u svoje odgojitelje izrađivala kreativne radove sa šišarkama i sudjelovali u radionici utiskivanja morskih puževa i školjki u Glinamo. Poštujući sve epidemiološke mjere županijskog stožera, program je realiziran u suradnji Dječjeg vrtića Medulin, javne ustanove Kamenjak i općine Medulin. A najmlađi sumještani općine kroz igru i zabavu učili su značajne male, a velike prve korake prema tome da sami postanu pokretači promjena. Osvješteni o važnosti očuvanja okoliša i potrebi brige o prirodi, stanovnicima biljnog i životinjskog svijeta, te o jednom domu kojeg imamo našoj planeti Zemlji. I pred sam kraj jedna sportska vijest. Juniori Luka Bohać i Leon Osmanović te kadeti Leon Kolar, Sebastian Heinz i Barbara Matika nastupili su na međunarodnom natjecanju Kriterium Nacionale u Italiji u gradiću Lignano Sabbiadoro. Plivale su se discipline 50, 100 i 200 plivanje perajama te 50 apnea. Iako je natjecanje zbog specifičnih uvjeta održano pod posebnim pravilima i načinu rasplivavanja, naši natjecatelji postavili su sve osobne rekorde, te junior Leon Osmanović posljednjom utrkom na 200 plivanjem perajama otplivao B normu za ulazak u juniorsku reprezentaciju Hrvatske, te se pridružio Luki Bohaću i Barbari Matiki, koji već imaju otplivanu A normu i koji bi trebali nastupiti na svjetskom juniorskom prvenstvu u plivanju perajama i brzinskom ronjenju, koje će se održati upravo u Italiji. Bilo to sve, poštovani gledatelji, u ovom tjednom izdanju Kronike. Ako ste što god propustili, emisiju možete pogledati na našem portalu tvnova.hr. Zbog izbora i predizborne kampanje, Medulinske kronike u iduća dva tjedna neće biti, tako da se ponovo vidimo nakon izbora. A do tada lijep pozdrav ovdje sa Medulinske place. To je slika Medulina, Vrčevan ti pogled krasi, Cintinere do Kaštela. To je slika Pradidova, naše učinilo svoje. Meduline, selo moje, i po svitu od tebi govor.